dobro. Danas ćemo kroz Sabor, proceduru Hrvatskog sabora predati prijedlog rezolucije o izvješću o seksualnom i reproduktivnom zdravlju i pravima u EU u kontekstu zdravlja žena. A radi se o rezoluciji koju smo pripremili po uzoru na slovački parlament. Dakle, slovački parlament je prije 15 dana donio sličnu rezoluciju kojom je naglasio da postoji načelo supsidijarnosti kojim Europski parlament ne može donositi izvješća koje je upravo donio. Dakle, sukladno zakonu o, dakle, sukladno zakonu o funkcioniranju Europske unije, članak 168, stavak 7, mi smo kreirali ovu rezoluciju jer taj članak kaže: pri djelovanju Unije poštuje se odgovornost država članica za utvrđivanje njihove zdravstvene politike i organizacija i pružanje zdravstvenih usluga i zdravstvene zaštite. Dakle, ovo je domena u koju se Europski parlament ne smije i ne može miješati. I po uzoru ponovit ću na slovački parlament koji je donio ovu rezoluciju, mi smo pripremili isti tekst rezolucije i danas ćemo dati proceduru. S tim da ovdje moram naglasiti, ne ulazi u meritum same Matićevo izvješće, ako imate pitanje možemo ući u taj dio. Ovdje bih samo naglasio da bi ovo došlo u proceduru sada kada treba doći, to jedno može napraviti predsjednik Sabora gospodin Jandroković. Inače, procedura je takva da on mora stajati u pisarnici 2 mjeseca, nakon toga trebamo skupljati 30 potpisa i ulazimo u jesen. Dakle, HDZ ovaj put se ima pokazati, moram priliku pokazati, kao stranka koja drži do onih svojih demokršćanskih načela i postavi se na isti način kako su se postavili i europarlamentarci HDZ-a u Europskom parlamentu. Dakle, oni su bili protiv ovog izvješća i sada mi pružamo priliku da sutra ovaj prijedlog rezolucije ili neki sličan stavi u proceduru Hrvatskog sabora, Hrvatski suverenisti će podržati naravno taj prijedlog i da damo do znanja Europskoj uniji, europskoj birokraciji, naravno i Predragu Matiću, da se da je Hrvatska suverena država i da se iz Europskog parlamenta ne može miješati u zakonodavstvo, barem onaj dio što se tiče zdravstvene politike i obrazovanja.